I sad trebam nastaviti raditi ono što sam manje ili više, sa manjim ili većim intenzitetom radio dok mnogi od danas aktivnih nisu bili nigdje. A to je da Hrvatima objašnjavam da je Sarajevo njihov glavni grad, kad su Hrvati tamo izbačeni. Dakle, ne puštaju. To se dogodi. Ovo je fijasko. I ovo je sramota za Hrvatsku. Ovo je spomenik hrvatske pasivnosti, traljavosti, kukavičluka. Ja razumijem gospodina Čovića, jer on je i predsjednik HDZ-a, da mora govoriti nakon izbora kao predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine. On je prošao sve i svašta, visoke predstavnice su ga smjenjivali kao legalno izabranog predsjednika Hrvata. Očito mora balansirati. I HDZ ima određenog razloga, ali HDZ kao korporacija, određenog razloga za zadovoljstvo, jer oni nisu loše prošli u tim županijama gdje su Hrvati većina. Za druge stranke ne znam, međutim HDZ nije jednako hrvatski narod. I ja ću u buduće, naravno, uvijek izvršavati svoje dužnosti, ali paziti koliko daleko u tome idem, jer u ovom naporu trebam saveznike. Trebam ljude koji su tome predani dijelom, razumom i srcem. Ovo zadnje, srcem i to. Pa prvo ove dvije stvari koje sam naveo, dijelom i razumom. Dakle, opet je izabran Komšić, krenimo od toga. Godinu i pol dana ja pokušavam i ponekad uspijevam u međunarodnim forumima, u NATO-u prije svega, vikati ove teme. Ne lupajući šakom po stolu, nego prstom po stolu, indeksom. Uspiješ, vidiš dakle da postoje planovi da se Hrvati marginalizira, to tako djelatno, jasno, mislim osmišljeno. Uporno se ne želi provesti odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine iz predmeta Ljubić, koja je trn u oku unitaristima, zato jer ako bi se ta odluka implementirala, onda bi se ovakve vrste izbora proglasili nelegalnima. To je u srži odluke Ljubić. Kad god sam pozivao visokog predstavnika da nešto napravi, a to sam učinio prvi, jedini, jasno i u toj punini. Neko Plenković. Rekao sam, evo ga, dakle, Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine uporno odbija, jer mogu, pretočiti u propis presudu Ustavnog suda kojom bi se onemogućilo ovako drpanje i krađa. Dakle, samo to treba napraviti. Međutim, kako ovi imaju većinu, unitaristi neće. Šta može visoki predstavnik? Upravo to. I ja sam ga, ako ste pratili, a pratili ste, pozivao da napravi to. I to još uvijek na vrijeme. Prvi, nisam pobjegao dva tjedna prije izbora u Bosni i Hercegovini u Njujorku. Plenković je tamo pred praznom dvoranom rekao da bi ovaj trebao iskoristiti svoje ovlasti. Rekao sam kako bi ih trebao iskoristiti. To je jako bitno. Šta je napravio Šulc? I ako zaista Plenković tvrdi da on ima utjecaja na to, evo, ja ne želim imati veze s tim. Naravno, Plenković nema nikakvog utjecaja i nikoga ništa ne pita. Naravno, ja nisam izvrijeđao tog gospodina Šulca. Ako sam bio grub, to sam bio prije dva mjeseca. Ali nakon što sam pozvao da iskoristi svoje ovlasti i nakon što je on to u prvi mah htio učiniti, ja sam šutio. Tek tada je Plenković prvo podakao. I ako on želi biti zaslužan za to, za tu mramornu ploču na ljesu Hrvata, samo neka bude. Neka on bude taj klesar. Dakle, šta je napravio Šulc? I to... Schmidt, pardon. Dakle, da Šulc. Dakle, on je zadnji dan, to je pripremao danima, donio nekakvu odluku kojom je kao spasio Hrvati. Još je u ponoć valjda zvao Čovića, odnosno zvao ga je da mu kaže vidi šta ja radim za vas, šta radim. Dakle, nigdje u tim odlukama nema reference na slučaj Ljubić. Zato što je problem. Jer ako se referiraš na implementaciju slučaja Ljubić, onda moraš maknuti Komšića. Dakle, slijedi cijeli lanac mjera. Pazite koliko bi to u stvari bilo lako. Dakle, visoki predstavnik se poziva na odluku Ustavnog suda BiH. Ne. Nego igrao nekakve podzemne štakorske igrice i onda, eto, vidite što smo mi napravili za vas. Kao što kaže Čović jučer, točno. I dobro je rekao. Prvo je, dvije stvari je rekao Čović, prvo da Plenković s ovim nema veze, a zborno pjevanje, dakle, zagrebački mališani HDZ-a, svi u glas, na čelu sa do groba zakonom Željanom Zovko, da to Plenkovićeva zasluga. Ma neka mu je. Ali Čović kaže da nije. Ja bih vjerovao Čoviću. I druga stvar, dakle, Čović kaže, pa mi bismo se u Domu naroda zaštitili po starom zakonu.
jer su prošli dosta dobro. Dakle, ovo je jedno veliko, drsko, bezobrazno ništa. Šta je ostavljeno? I dalje Bošnjaci, odnosno muslimani u Podrinju, iz županija, odnosno kantona, u kojima Hrvata ima manje nego na ovoj pres konferenciji. Dakle, uopće ih nema. 24 Hrvata su registrirani u Podrinju. Tamo se i dalje bira predstavnik Hrvata. Dakle, nisu odstupili, kako pokvareno, od sistema u kojem nema reprezentativnosti. U kojem svako može birati svakoga, a onda nastrada najmanje. To čuvaju kao oko u glavi. Ali su povećajući i napuhavajući ukupan broj članova klubova naroda u Domu naroda, omogućili Hrvatima da se kao spase. I zaista, Hrvatima je smrtna kazna, u političkom smislu, komutirana u doživotnu robiju. To mi moramo slaviti. Ali ovo je katastrofa za hrvatsku vanjsku politiku. Dakle, ovo je kvislinško ponašanje. Sad je prošlo, prošlo su dva dana, zborno pjevanje HDZ-a i mažoretkinje su uzele pauzu, sad treba reći što je istina. To je istina.